Ono što malo ljudi u Hrvatskoj zna, ali jako puno onih koji se nalaze u takvoj situaciji, da u Hrvatskoj postoje, možemo ih nazvati vječni dugovi. To su dugovi koji se ne mogu vratiti zbog načina na koji je uređen Zakon o obveznim odnosima, odnosno zbog načina na koji je uređeno pitanje uračunavanja plaćanja. Ti možeš dug plaćati cijeli život, plaćat ćeš samo kamate, a glavnica će ostati netaknuta. Također, imamo male dugove koje ljudi ne mogu vratiti, oni koji su njihovi vjerovnici ne mogu ih naplatiti, a dok god traju postupci, zastare za to nema. Zbog toga smo ovim zakonom predložili dvije stvari. Prvo, da se promijeni način uračunavanja plaćanja na način da svaka uplata se mora odnositi i na glavnicu, a ne samo na kamate i na troškove. I drugo, predložili smo uvođenje instituta apsolutne zastare i u građanskim odnosima za one dugove koji proizlaze iz potrošačkih odnosa, ne preizlaze iznos od 2 neto plaće ako se nije te dugove uspjelo naplatiti u roku od 5 godina. Time pomažemo položaj dužnika, ali istovremeno imamo i zaštitu vjerovnika. Jer primjerice, kroz ovaj institut promjene načina uračunavanja, dug će biti vraćen, samo što će biti vraćen prije i neće postati vječan. Radili smo neke izračune, već i na plaćama od 600-700 eura po odredbama Ovršnog zakona, vama se može dogoditi da ćete vi cijeli život plaćati dug, a da od glavnice nećete platiti po novom euro, po starom kunu. To je potpuno nedopustivo. I to predstavlja novi oblik ropstva, suvremenog ropstva, dužničkog ropstva. Mi sa prava učili smo da se nekad, kad se dugovao, prije 2500 godina, ako nisi vratio dug, postao si nekome rob. Danas, na papiru, to više nije tako. U stvarnosti, ljudi koji ne mogu vratiti svoje dugove zbog načina na koji se uračunavaju plaćanja, predstavljaju moderne robove, koji žive sa omčom oko vrata do smrti, a to naprosto u demokratskom, uređenom, socijalnom, poštenom društvu nije dopušteno. Zbog toga smo i pokrenuli ovu inicijativu, predali zakon u proceduru i kroz onih standardnih 60 dana, kako već ide procedura, ako u međuvremenu vladajući ne naprave ništa po tome, raspravljat ćemo u Hrvatskom saboru, glasat ćemo u Hrvatskom saboru i vidjet ćemo ko je tu zbog građana i zaštite njihovih interesa, a ko je tu zbog banaka, utjerivača dugova i svih onih koji u Hrvatskoj uživaju u načinu na koje naše društvo trenutno uređeno.